gospodo, dragi moji slikari, sve vas skupa pozdravljam, gosti, ispred općine Sveti Đurđ, kao načelnik općine svoje osobno ime. Posebno moram pozdraviti našeg organizatora, to je suorganizatora, gospodina Stanka Sabola. Bez njega tu niti ne bi bilo ove kolonije. Evo, jedan plesak bi molim samo za njega. Budući da je on rekao da neće danas ništa govoriti, pa ću ja malo duže, tako jedan sad govoriti. Evo, koristim priliku da vam se zahvalim na dolasku. Želim vam ugodan boravak u općini Sveti Đurđ. Danas su dani općine, dani Đurđeva 2019. Danas počinje program, znači od 9 sati ujutro i završava na večer, to je sutra ujutro. Svi ste pozvani na ove dane, evo, ove slike koje ćete vi danas napraviti, moramo odmah reći da su tu ukras naših društvenih domova. Svi naši društveni domovi imaju vaše radove, a meni je cilj da ta točka na i budu ti vaši radovi, tako da svi koji dolaze u općinu Sveti Đurđ, govore ko je to nacrtao, evo, to su naši slikari koji nas uvijek učaste priko dana općine Đurđeva. Evo, posle, malo kasnije stiže i naš dan vatrogasaca, tu ste isto svi poznati, pozvani, znači popodne u 2 sata krećemo sa naša vatrogasna zajednica slavi 25. godišnicu, poslije toga bit će vježba, a poslije toga ćete opet imati jedan događaj, to će biti večera, mi ćemo pripremiti onaj naš poznati srneći paprikaš, a u večernje sat je opet ste svi pozvani, tu stiže naša zvijezda Nives Celsius, ona je zabedana, juče ste imali viko za pružanje. Znači, današnji je program cijelodnevni, imate sve ono što zaželite. Ako šta nemate, javite se Stanku ili meni, bit ćete ugošćeni, još za neki trenutak stižu i udruga uzgajivača konja, pa ćemo malo se prevozati. Svi koji se žele prevozati, pa možda neki dobar, neku dobru destinaciju za slikanje se izabrati. Ne mora to biti ove godine, ali iduće godine, već vas sad pozivam za iduću godinu. Evo, dobra suradnja Stanka i mene kao načelnika i mog tima je prisutna već drugi niz godina, mi ćemo to nastaviti, mi ćemo njemu pomagati i materijalno i financijski, a vas molim da se uvijek odazovete, tako ne pomijete po broju kao što se sad tu, a može i više, ali sad kad trećemo sa uređenjem doma, pa evo, zadnji pot gledate taj društveni dom u tom stilu, bit će malo moderniji i bolji, pa evo ga, pa će trebati nove slike. Evo, želim vam ugodan boravak, kao što sam rekao, općine Sveti Đurđ. Svi vam želim čestitati sretan Uskrs i želim onima koji slave imendan čestitati njihov dan. Evo, budite mi zdravi, dobri i kako bi rekao naš doktor Župnik, neka vas čuva dragi Bog i hvala vam lijepa. Još moram pozdraviti naš put Juraj Ločević, bez kojega ovaj događaj ne bi bio tako lijep i ugodan. Evo, oni su stvarno tu izabrani, zaslušani, malo su cure mlade i dečki mladi, ali to je naša mladost u kojoj općina polaže jako veliku pažnju. Evo, prošle godine uložili smo 1.500.000 kuna u našu mladost. Evo, oni su taj segment kulture i mi tu isto vodimo brigu o njima i u svim drugim segmentima koje se tiče na mladosti, a i svega druga. Svi oni koji rade u općini Sveti Đurđ bit će popraćeni i financijski, materijalno, evo, tako da znate, ti radimo novi dječji vrtić. Tu sam već odredio neke stvari, dobro sa Stankom, vaši radovi bit će u dječjem vrtiću izložen isto, tako da roditelji koji imamo negdje oko 100 djece koji će biti, znači polaze iz tog dječjeg vrtića, da vidu šta vi znate napraviti, evo ga, ja vam čestitam na vašem radaju, na vašem zalaganju i na dolasku u općinu Sveti Đurđ, evo ga. A sad vam će naš put Juraj Ločević malo par pjesmi osvirati, a onda krećemo u akciju, stiže doručak. Thank you.
mi svake godine slavimo svoj dan općine i Svete Đurđe ove godine, to je Đurđevo 2019. Program je punak od ovih događaja vatrogastva, sporta, pa je ove sekture. Danas imamo Olimpijsku koloniju koja je već tu postala tradicija. Drugi niz godina imamo se radi sa našom kultura, sa Stankom Sapovom, tako mi svake godine kipirujemo taj dan. Tu nam je znači uveličalo taj događaj i ova udruga uzgajivača konja. I mi ćemo poslikati sve one motive koji su zanimljivi na našoj općini. Poslikali će se sami odrediti taj dio. Mislim da danas ima tu preko 60 slikara, amatera. Ima i iz Bosne i Hercegovine, ima i iz Mađarske, tako mogu reći da je to međudržavno natjecanje. Nije natjecanje, nego je to onaj dio tih slika koje će krasti naše društvene domove, a mi smo intenzivno trenuli veličenje tih društvenih domova, tako da je točka na interniju je slika. Vidimo tu oko vas puno mladih, tu su i glazbenici, na koji način općina pomaže mladima i kulturi? Pa evo, iza mene su cure iz kulturno-umjetničkog društva Juraj Lončarić, one broje negdje oko 40 članova, to je onaj segment ulaganja u mladost, općina, znači našu mladost plati, prati od rođenja pa sve do završetka studija kroz sport i kulturu, ona su taj segment kulture, tako da mogu reći da svijet ostaje na mladima i mi normalno kao općina, ja kao načelnik vodimo brige u tome da ti naši mladi ostanu na našem području, a evo da mi ćemo i probati kroz neke infrastrukture i neke druge situacije. Gospođo, ozbiljno. Thank you.
drage i stare. Thank you.
Hrvatskoj radici objekti dižu, pa objekti za životinje i sve ostalo. Pa tu sam sad ja napravili ovog snijega koji je na izmaku, evo treba ga uhvatiti dok ga topli dani ne, dok sebi ne uzmu u zagrljaj. I onda tu sam evo na njoj ostale, kad su malo sama i stanke ostale, sam ja i drvom kraj neiskoristeno, kraj utopeljano nekako hvihu ako stvari malo, a tu je onda i brana, kad su rekli drljačak, kako se gdje veli, koja čeka isto da se povlači, podrlja, da se postije neke i lojite, nekakve uvek je trebalo biti i da te evo nekakve treba sprave koje dobro izvojne, gdje se mogli da biti strgati. Onda tu sam jer kod evo postao već da nama muštima, većina me bio na brigi da se uhoći, da sile korice, vinogradna, možda da živi jer sva kupica postala, jer korice, čudnik je ostali, da srša, da se ne vidi, da bi se morali odrezati, da bude što bolje rodilo, i tako se na to sve nekako uhvati na svoj način, koji posljem u svojoj moći. Svaki nek si na svoj način, gdje se počara svoj motiva vidiš na svoj način. Ja kako se znam i mogu tako se napravim i to je bilo to. Gracias.